Sretni Buvljak od danas je u ulici Petra Krešimira IV. Udruge Treća sreća i Veselo dvorište, koje već godinama skrbe za napuštene pse, na taj su način odlučili prikupiti novac za svoje male štićenike. Dobili smo besplatno ovaj prostor za izložiti ovako stvari što nam ljudi šalju, što ne treba, evo, to su sve krasne stvari, možete pogledati. Nakita svega ima za... Znači, kunicu se da 2, 3, 5, koliko god ko može, nećemo baš podcjenjivati, ali ni precjenjivati, da se skupi, evo, za hranicu, za cijepiva, za šta god treba, njuškicama. Prodajemo razno razne stvarčice od knjiga, odjeće i svakakvih sitnica, kao dobrovoljne priloge, jel, da se pomogne udruzi Treća sreća i Veselo dvorište, i ovim putem pozivamo sve da mogu ili doći kupiti ili nam donirati nešto od stvari. Apel je već danas urodio plodom. Marina je odlučila donirati kutiju osobnih stvari. Donijela sam malo igrica za kompjuter, robe, knjiga, dokumentaraca i tako, svašta ponešto za sve uzraste. Koji je tvoj motiv bio donacije danas? Pa da se pomogne životinjama što više, da se kupi hrana i eto, životinje. Članovi ovih udruga skrbe za brojne napuštene pse volonterski, uz pomoć vlastitih sredstava i velika i otvorena srca. Nažalost, skrb za napuštene pse u Slavonskom Brodu i dalje je na njihovim leđima, jer pravog azila za životinje i dalje nemamo. I svi skupa, evo, to se mora učiti, mislim, kako doći do sredstava, kako šta raditi, kako pomoći životinjama. U Brodu jako puno napuštenih. Krajnje rješenje, osvješteni ljudi, znači da te životinje su živa bića kao i svi, da ih se ne može množiti bez veze, da ih se ne može staviti na ulici, da znači postoje nekakvi programi sterilizacije. U Brodu je velik problem jer nema ljudi koji bi ponudili privremeni smještaj za pse, dakle smještaj gdje će psić boraviti dok ga mi ne udomimo. I s tim imamo velik problem, jer oni koji to nude su većinom zatrpani, dakle stanovi, kuće, šta već imamo su jednostavno puni pasa, a drugi ne surađuju. I dok ne riješimo to bitno pitanje, preostaje pomoć u udomljavanju. Ukoliko niste u mogućnosti, barem posjetite Sretni Buvljak. Za sada rade samo subotom i nedjeljom, no razmišljaju otvoriti ga i preko tjedna. Mala donacija, a velika pomoć za velike ljude koji brinu o napuštenim psima. Svaka čast. Hvala vam puno. Puno hvala.